energenti, dalje cijena raste, hrana, užasno skupa. Kao što je bio slušati od onoga prvog paketa, ali znate i sami, odnosno na taj paket bilo još nekoliko izdvojenih, nazovimo tako, mjera i u međuvremenu, prije svega vezano za pogonska goriva i što smo govorili tada, govorimo i sada, dakle, ovisno o razvoju situacije, o nekakvim mogućnostima koje imamo, uzimajući u obzir i tržišne principe i sve ono što je i krasi naše gospodarstvo, sukladno tome ćemo i dalje donositi određene odluke. Da u ovom trenutku nešto specifično, postoji jako puno inicijativa i svakodnevno stižu razno razni dopisi, svako gleda izdvojenog naravno svog segmenta, sve to mi uzimamo u obzir, naravno moramo gledati i široku i širu sliku. Pratimo i gledamo između ostaloga i što rade druge zemlje i vidite i sami i izjave pojedinih ministara financija i čelnika pojedinih zemalja nisu jednoznačni. Neki isto tako pozivaju na daljnje odgovore, a neki isto tako pozivaju na okolnosti i ovu vrstu neizvjesnosti gdje između ostaloga ukazuju na neki način smirivanje takve vrste pritisaka. Ja ću večeras letiti za Luksemburg, ova dva dana su sastanci vijeća ministara. Za nas je naravno jako važna točka usvajanja konvergencijskog izvješća, ali mislim za sve zemlje članice sigurno će biti najveći dio rasprave vođen upravo po pitanju inflacije. Dobro, kada je riječ...